Dragi gledatelji, dobar vam dan. Iz tjedna u tjedan družimo se zajedno i donosimo vam zanimljive priče iz našega kraja. Budite i danas sa nama u emisiji TV Obločec. Turistička zajednica grada Koprivnice poziva vas da posjetite podravske motive, čija je ovogodišnja tema Trstina. Pogledajte što smo vam pripremili. Uvodimo vas u dio priče o značajnom događaju u gradu Koprivnici, podravskim motivima. Turistička zajednica grada Koprivnice organizirala je rezanje trstine na rijeci Dravi, te samim time želi obilježiti i ulazak Hrvatske u Europsku uniju. U kratkom skeču prikazana je ovogodišnja tema podravskih motiva. Dudek, sončace ti tvoje presvetlo, je to morti, ona trstina, koju sam ti ja zdavlja najplatil, za mosanec ti jeden. Jepak sused, tetec je glavni za trstinu. Kaj, Francek, pak si neka izmusal s Rašom. Imbra, se smiri, znaš, se v Evropu ide. A vidiš ta tu trstina, kaj je v ovom učonu, je namenjena za podravske motive. Ti se tam z eurima plaća. Aha. Daj, Francek, vidiš vas sem takve vole, kaj bi te narajši z toga čona v te jare koprčil. Mekni se od mene, il te zgazim kake gnjilo, hruško! I još ti to povem, če smo si z Evropo i ja sam za Evropu. A pravico vidiš, dušica draga, ak nesi znal ili čul za on sud, šta bol te budem tužiti. Direktor turističke zajednice Renato Labazan osvrnuo se na sveukupni program podravskih motiva. Ovogodišnji motivi, kao i svi do sad, daće nam pregršt sadržaja baštinskog, tradicijskog, prvenstveno onoga što ima Koprivnica, Podravina ili Hrvatska, ono što vrijedno nosimo u Europsku uniju, s obzirom da je baš vrijeme kad ulazimo u Europsku uniju. Osim najvećeg sajma naive, ne samo u Europi, možda i puno šire, tu je i sajam starih zanata, kulinarstva, folklora i svega onoga što se veže uz našu baštinu. Ove godine tema je trstina, kao što ste imali i imat ćete prilike vidjeti. Smatramo da je to zgodna tema za ovogodišnje motive, prvi puta da imamo temu koja će biti ne samo vezana uz taj stari običaj, stari zanat koji je izumro, ali smo ga mi uspjeli rekonstruirati, nego će i slikari naive na svojim djelima imati motiv trstine, naravno uz sve ostale motive koji su poznati i koji se vežu uz Podravinu. Podravski motivi počeli su 28. lipnja, a završavaju 30. lipnja, te su neizostavan događaj koji vrijedi posjetiti da bi se vidjelo mnoštvo starih i već zaboravljenih nauka i zanata, ali da bi i naučili neke nove. Udruga Kopriva je u sklopu kreiranja aktivnog ljeta u Domu mladih organizirala 2 kreativne radionice. Uz radionicu salvetne tehnike održana je i radionica izrade raznih predmeta od papira. Uz malo mašte izradili su unikatne predmete koje će prodavati na podravskim motivima, a sva prikupljena sredstva donirat će u humanitarne svrhe. Ljetni dani započeli su radno u Koprivničkoj udruzi Kopriva. Predsjednik udruge Ivan Funtek prezentirao nam je predmete koje su aktivisti i volonteri izradili na nedavno održanoj radionici. Izradili smo neke uporabne i ukrasne predmete, dekupaž tehnikom, oslikavanje na staklu i jučer smo radili ukrasne predmete od recikliranjem papira. U obe radionice sudjelovalo gotovo 40 ljudi, dok po jednoj radionici 15-ak, od toga
15 članova i još nekoliko ljudi koji nisu članovi udruge. Iz jednostavnih predmeta i svakodnevne upotrebe izrađeni su predmeti koji se i dalje mogu koristiti u domaćinstvu ili mogu služiti kao ukras svakom domu. Ivan će nam objasniti tehniku kojom su se ukrašavali. Radi se o dekupaž tehniki, odnosno lijepljenje salveta na površinu, u ovom slučaju na staklo, gdje se to skine ovaj najtanji sloj salvete sa motivom, zalijepi se na temeljnu neku boju se zalijepi na samu površinu i nakon toga se polakira s bezbojnim lakom, tako da ima jedan lijepi sjaj i može se i brisati prata nakon toga. Na drugoj radionici smo izrađivali predmete recikliranjem papira. Ovo je sve izrađeno od ovih reklamnih letaka koje nalazimo u poštanskim sandučićima i onda je to lepo nafrkano u tuljce, dok sve se to skupa spaja, omota, također nakon toga poboja i isto može ići dekupaž tehnika za motiv i dekoraciju. Umjetnička dijela mogu se kupiti tokom trajanja Podravskih motiva na glavnom trgu u Koprivnici od 28. do 30. lipnja. Ovi radovi imaju posebnu vrijednost jer je akcija humanitarnog karaktera, a zainteresirani mogu pronaći informacije o radionicama na službenim stranicama Udruge Kopriva ili putem društvenih mreža. Pa njih ćemo izložiti i prigodno prodavati na Podravskim motivima, znači od 28. do 36. u centru Koprivnice i svak prikupljena sredstva, odnosno sve od prodaje će ići za humanitarne svrhe, odnosno za pomoć dvijema obiteljima kojima pomažemo kroz naš program solidarnosti kroz posredovanje i suradnju. Dom mladih Koprivnica i ove godine organizira razmjenu školskih udžbenika koja traje sve do 13. rujna. Osim razmjene u domu, organizirali su i internetsku razmjenu. Donosimo više u prilogu koji slijedi. Ljeto će biti zabavno u Domu mladih. Naime, započela je razmjena udžbenika i voditeljica ove značajne akcije, Kristina Kolesar, nam je objasnila postupak razmjene. Već 3. godinu za redom Dom mladih priprema razmjenu školskih udžbenika. Ona će ove godine početi 26. lipnja i trajeće cijelo ljeto do 13. rujna, svakim radnim danom od 9 do 12 i 16 do 18 sati. Znači imamo već oko 15,5 tisuća udžbenika, ali kogod ima udžbenike koji im ne trebaju, koji nam žele pokloniti, mogu svaki dan doći u Dom mladih i pokloniti udžbenike. Također, znači svi korisnici mogu na našoj stranici objavljivati oglase, znači mogu napisati koje udžbenike traže ili nude, te se tako na taj način razmjenjivati s ostalim korisnicima. Akcija je vrlo popularna, a da bi ljeto prošlo u mirnijem tonu i bez dodatnih troškova za roditelje, važno je što ranije uključiti se u akciju. Znači, svaki korisnik kad dođe u Dom mladih dobit će jedan obrazac na koji će napisati udžbenike koje je donio i koje treba. Znači, to sve moraju biti aktualni udžbenici koji trenutno vrijede u školama, u Koprivnici ili u okolici. I tako se mijenja udžbenik za udžbenik. Razmjena udžbenika trajeće cijelo ljeto, a za tu potrebu grad Koprivnica angažira mlade osobe s područja grada. Na razmjeni će raditi studenti koji primaju stipendiju grada Koprivnice i oni će cijelo ljeto odrađivati razmjenu udžbenika. U nedjelju 30. lipnja na stazi Gornji grad održat će se tradicionalna moto utrka Velika nagrada Križevaca. Riječ je o atraktivnoj utrci koja se vozi gradskim ulicama, a boduje se za prvenstvo Hrvatske. Zabilježili smo pripreme križevačkih motociklista za ovaj brzinski spektakl. U nedjelju 30. lipnja održat će se Velika nagrada Križevaca za prvenstvo Hrvatske. Utrka se tradicionalno održava svake godine na ulicama grada Križevaca, koje su tom prilikom pripremljene i osigurane za ovu vrstu natjecanja. Razgovarali smo sa vozačima koji će se natjecati u različitim klasama prema jačini motora. Nikola Knapić prošlogodišnji je prvak u klasi skutera naziva Open. Iskusni vozač pokazat će svoju vještinu u klasi skutera No Limit. Pa evo, vozim već 6 godina. Skutere utrke sam počeo voziti prije neke 4 godine, prije sam vozio reli, znači motoslalom, još ponekad znam odvesti koju utrku motoslaloma. Uglavnom se bavim samo
više manje utrkama skutera uglavnom. U ruki je klasa, znači 50 kubika, tu su motori 50 kubika zapremnine, većinom cilindar i karburacija je standardna, to se ne smije mijenjati, drugo sve je dozvoljeno. U klasi Open bi trebali biti motori do kubikaže 180 kubika, znači standardni, ili 70 kubika složeni sa nekim mid-race kitom. A u no limitu je dozvoljeno, znači bilo koja kubikaža motora i smije se voziti bilo koja mješavina guma. Uglavnom u no limitu je dozvoljeno sve. Dođite u Križevce od 36. u što većem broju i podržite nas na utrci. Mladi Križevčanin Marko Višak već 8. put sudjelovat će na velikoj nagradi Križevaca i sa mnogo elana nam je ispričao o utrci koju jedva iščekuje. Vozit ću klasu 600 Super štok. Živim ovdje u Križevcima, ovo mi je već 8. godina kada ovdje vozim. Svake godine se nadam jako dobrom plasmanu. Nadam se da će to biti ove godine jer mi je u nedjelju rođendan. Tu se treba pokazati, tu su svi koji te znaju i tako da prijatelji to navijaju za tebe i to je neka podrška. Svake godine do sad je bilo jako sigurno i sve super, tako da nadam se da bude i ove godine i da neće biti nikakvih posljedica. I dođite nas podržavati, navijati za nas. Lijepo ćete se provesti, ima i za gledatelje ima i nagrade. Tako da bilo bi lijepo da dođete i da nas podržite. Poznati križevački vozač i poklonik svih adrenalinskih sportova Ivan Višak nastupit će na utrci u klasi 600 Super štok. Iako je iza njega mnogo uspjeha, izuzetno mu je drago nastupiti na domaćoj križevačkoj stazi Gornji grad pred domaćim gledateljima. Vozit ću klasu 600 Super štok. Siguran sam da bude dobra konkurencija kak i svake godine. Naravno, nadam se čim boljem rezultatu. Križevačka utrka je spektakl već dugi niz godina. Meni je ovo 6. 7. sezona da vozim i uvijek mi je gušt i zadovoljstvo voziti pred križevačkom publikom jer se uvijek skupi puno ljudi. I ovim putem pozivam sve vas koji niste bili i koji ste bili ovih godina da dođete opet nas podržati. Ja sam siguran da će vam atmosfera odgovarati, jer svake godine i naravno imamo i nagrade za navijače, gledatelje. Utrka je puna adrenalina iz razloga zato što je to gradska utrka i to je nekakav drugi asfalt po kojem se cijelu godinu voze auti, znači sklisko je, a nas na startu ima po 10, tako da u prvom zavoju i tokom utrke je stvarno napeto. Veći adrenalin nego na stazama. Od 2 sata su utrke, znači to će biti oldtimeri klasa 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7, Tomo skup. Znači bit će skuteri 125 kubika, 600 i 1000. Ja vas sve pozivam da dođete u nedjelju na veliku nagradu Križevaca ili kako bi se reklo Monte Carlo utrku. Hvala. Uspješni mladi Križevčanin, vice prvak Hrvatske, Renato Novosel pokazat će svoje dugogodišnje iskustvo u nedjeljnoj utrci u svom gradu. Iako nositelj nekoliko titula i dobitnik zlatne kacige, nikako ne može propustiti veliku nagradu Križevaca. Zadnjih 3 godine sam vozio klasu 125 SP gdje sam 3 godine za prvak Hrvatske, znači zlatnu kacigu sam osvojio. Zadnje 2 godine sam vozio 2 klase, znači 125 i 600, gdje sam u 600 2 godine također vice prvak Hrvatske. Evo zadnjih 6 godina već nastupam na moto utrci u Križevcima. Ove godine se natječem samo u klasi 600 i volio bi da svi gledatelji bi volio pozvati na utrku, jer stvarno utrka u Križevcima je pravi spektakl kaj se tiče moto ili auto utrka u Hrvatskoj i nadam se da ćete doći i u što većem broju da nas bodite. Povodom obilježavanja Dana državnosti 25. lipnja u Križevcima su gradski čelnici, majke poginulih branitelja i udruga 15. mješovitog protuoklopnog artiljerijskog diviziona položili vijence i upalili svijeće u čast poginulim suborcima. Dan državnosti simbolično je obilježen u gradu Križevcima. Majke poginulih branitelja, članovi obitelji i branitelji s područja grada zajedno su sa čelnicima grada položili vijenac u spomen poginulim braniteljima. Proslava Dana državnosti, osim veselja, nosi određenu tugu za osobama koje su položile svoje živote za temelj slobodne Hrvatske države. Molitva i suza u oku za hrabrost naših junaka obilježila je ovaj dan. Uspomena će ostati u svima nama,
a plamen svijeće gorjet će na ponos svim braniteljima i žrtvama Domovinskog rata. I na Dinari je povodom Dana državnosti odana počast poginulim braniteljima. Položeni su vijenci u čast 31 pripadnika 7. gardijske brigade Puma. Povodom Dana državnosti na Velikoj Duvjakuši, jednom od vrhova Dinare, obilježena je godišnjica podizanja spomenika 31 poginulom pripadniku 7. gardijske brigade Puma. Odavanje počasti poginulim Pumama, kao i svim braniteljima poginulim u Domovinskom ratu, započelo je misnim slavljem u Župnoj crkvi u Vrlici. Pripadnici udruge veterana 7. gardijske brigade, zajedno sa članovima obitelji poginulih branitelja te mnogobrojnim gostima, prevezeni su vojnim helikopterima Hrvatskog ratnog zrakoplovstva na Veliku Duvjakušu gdje su odali počast. Pripadnik 7. gardijske brigade Puma, Dražimir Jukić, javno se zahvalio svima koji su sudjelovali u podizanju spomenika, ali i svima koji su došli da odaju počast i obilježe godišnjicu. Na današnji dan prije godinu dana smo otkrili spomenik poginulim pripadnicima 7. gardijske brigade, 31 poginulom, i danas smo se okupili da obilježimo godišnjicu otkrivanja spomenika. Zahvalio bi se svim obiteljima poginulih koji su došli na današnji dan da obiđu spomenik svojim najbližima i svim koji su nam pomogli, gradonačelniku grada Vrlike, svim udrugama iz Domovinskog rata sa ovog područja, GSS-u, udrugi Dinaridi i tako dalje, da ne nabrajam, da ne bih koga zaboravio. U ime grada Zadra godišnjicu su obilježili i pjesnici, te se zahvalili svim braniteljima koji su se borili, ali mnogi izgubili život za slobodu. Ovdje sam s kolegom Antom Nadomiretarićem Šutrom kao pjesnik. Jednostavno smo došli ovog dana kao predstavnici našega grada. Gradonačelnica nije mogla pa je ovlastila službeno pjesnika Šutru da dođe, a evo ja kao njegov kolega došao sam ovdje s njim, naravno odati počast svim onim žrtvama Domovinskog rata i imati ovu slobodu koju danas imamo sa srećom. Tajnik udruge Bojna Frankopan, Grozdan Šerkinić, ukratko se prisjetio Dinare i teške borbe za opstanak. Pa lijepo je bilo to što se onda osjećalo veliko zajedništvo, ružno je bilo to što je bila stvarno Dinara negostoljubiva, nepristupačna, teška, ali svejedno smo mi to sve savladali i izborili se naravno za sebe i za bolje sutra. Nadamo se da će to bolje sutra jednog dana doći. Pripadnik 7. gardijske brigade Puma, Ivica Kokić, detaljnije je opisao akcije kojima su obranili hrvatski teritorij. Mi smo došli na Dinaru 6. prosinca 1994. kad smo zauzimali Dinaru, Livanjsko polje kroz akcija Zima 1994. Poslije akcije Skok 1, kasnije Skok 2. Znači sve te akcije naša bitnica 122 haubice D30 je uvijek bila aktivna i bili smo uspješni. Pogodili smo mnogo topničkih ciljeva, znamo, naši izviđači su nam rekli da smo tu u uništima sa Velike Poljanica pogodili četnički kamion sa 12,5 km udaljen sa drugom granatom. General bojnik u mirovini Ljubo Česić-Rojs prisjetio se akcija hrvatskih snaga od 1994. godine, a rezultirale su oslobođenjem okupiranog hrvatskog teritorija. Uspomena od 30.11.1994. godine kad je krenula prva naša akcija po Dinari, to je bila Zima 94. Poslije potpisa vojnog sporazuma koji je u Washingtonu potpisao ratni ministar obrane Gojko Šuša, koji je potpisao 29.11. vojni sporazum o suradnji sa američkom vojskom. I tada su, znači, hrvatske snage krenule Zima 94, Mali Veliki Sokolac i onda te operacije, kodna imena kako su bila, znači Zima 94, Ljeto 95 i Kozjak 95, jer pod imenom Kozjak mi smo ušli u Knin, 7. gardijska brigada, desni bok prema Kninskoj Plješevici bila je 4. gardijska brigada. Pripadnici 7. gardijske brigade dali su veliki obol i velike žrtve, znači imali su
na masivu Dinare, cijelom Dinarom. Rahim Ademi, umirovljeni general bojnik, zahvalio je svim braniteljima i odao počast poginulim braniteljima, te se osvrnuo na akcije 7. gardijske brigade Puma, koji su bili od izrazite važnosti za oslobođenje Hrvatske. Evo danas za Dan državnosti posebno mi je čast da svi skupo dajmo jedno poštovanje svim pripadnicima 7. gardijske brigade koji su dali svoj život za samostalnost Republike Hrvatske i naša 7. gardijska brigada dala jedan veliki doprinos za oslobođenje svih krajeve naše zemlje, a posebno sve operacije koje su se vodili u ovom dijelu ratište, počeo od zimu 1994. pa onda skok 1, skok 2 operacije, a posebno velika operacija ljeto 1995, onda oslobođenje Knina, naša operacija koja se zvala Kozjak 1995, a Kozjak jedna planine ode iznad Velike, tako smo dali ime Kozjak da neprijatelj misli da ćemo ići iz pravca Velike prema Kninu, a mi smo išli sa pravca Dinar prema Crvenim zemljima, gdje oni nisu očekivali. Predsjednik udruge veterana 7. gardijske brigade Puma, Robert Puja, objasnio je kako je nastao projekat i planove za iduću godinu izgradnju spomen kuće. Evo, ovaj projekt cijeli je počeo, naravno, zahvaljujući Hrvatskoj gorskoj službi spašavanja i na tome smo im stvarno izrazito zahvalni. Naravno, tu je i udruga Dinaridi s kojom surađujemo, evo sad već ovo ide polako već i u 3. godinu. I mislim da ovo je velika stvar i da ju treba popratiti i dalje. Mi ćemo se naravno i potruditi da je do godine dođemo u ovom broju, ako ne i većem broju, i naravno da pomognemo njima da se ova naša spomen kuća Puma da se dovrši i izgradi do kraja, koja će ujedno, koliko imam informacije, biti i jedna od i najvećih, a i na najvećoj visinskoj koti na 1600 i nešto metara. Tada ćemo druge godine prionuti definitivno na taj projekat da se to i završi, naravno u suradnji sa udrugom Dinaridi i Hrvatskom gorskom službom spašavanja. Hrabra majka poginulog branitelja Perice Lovrenčića podsjetila nas je kako boli sjećanje na poginule branitelje, koji su ostavili svoje obitelji i spremno dali svoj život za slobodu Hrvatske, te isto tako slobodu svojih obitelji. Život i sloboda su nešto najvrijednije za čovjeka i jedno bez drugog ne mogu. Zaboraviti nikad. Zaboraviti nikad, srce ne more i pati otkad sam njega hranila. Ja sam imala 2 djece, ja sam njih othranila bez muža. Sina i kćer, on je otišao, ostala mi je još kćer, ona djece nema, teško je to. Udana je, lijepo žive zajedno, ima muža stvarno fantastičnog, on je bio s mojim sinom u ratu isto, ali negdje u Dubrovniku su se oni razišli. Tako da je ovaj poginuo, a ovaj ostao živ. Velečasni Ivica Horvat posvetio je spomenik i zahvalio se molitvom za sve žrtve i branitelje poginule u Domovinskom ratu. I ove godine smo pridružili se kao pripadnici Hrvatske vojske i policije na 55. međunarodno vojno hodočašće u Lourdes. Tamo smo se prisjetili svih poginulih u svim ratovima, a osobito evo u našem Domovinskom ratu. Ponio sam bočicu lurdske vode s namjerom da evo ovdje prospem, neka im ova voda svima bude spomen evo i na krštenje, ali i na vječnost koja im je pripravljena. Pa zato puni pouzdanja da Gospodin uzima žrtvu njihova života i njihova predanja, neka primi i našu molitvu zahvale za njihovu žrtvu. Ponosno je obilježen Dan državnosti i odana počast svim braniteljima koji su se izborili za slobodu Hrvatske. Zahvaljujući svim braniteljima i u mislima na sve žrtve i njihove obitelji, Hrvatska ponosno 1. srpnja postaje punopravnom članicom Europske unije. I za kraj donosimo vam nastup Kulturno-umjetničkog društva Molve.
Toliko od nas. Hvala vam što ste i danas bili sa nama do samoga kraja. Vidimo se za 7 dana. Lijep pozdrav!